imamo i dajemo priliku građanima da glasaju po svojoj savjesti. Mi nećemo nastupiti sredstvima persuazije, uvjetovanja, mi nećemo etiketirati druge, što u osnovnom je politička komunikologija ne dozvoljava. Mi želimo, vidite, kako su nastajale određene ideologije i padom komunizma, odnosno njegovog nasljednika socijalizma, svijet je izgubio ideologiju. I sad imamo nešto što se zove tržišna ekonomija. A tržišna ekonomija je želja, a ne istina. Mi smo svi progutani u globalnoj politici moćnika. Naravno, ne želimo napraviti retrakt ili izlaganje vezano za ideologiju, ali mislim da u ogromnu vlada pazarište, a ne tržište. Mi imamo niz ideja koje nisu dosljedne bile. Možda bi bilo dobro da pomenuti neke. Recimo, u turističkoj sezoni 2008. nije bilo niti jednog kupanja na jezeru Sapljaci. 123 stara stabla su zamijenjene sa 68 kandelabri u gradu Ogulinu. Gdje cijeli svijet želi ozeleniti svoje parkove i imati zeleno, imati pluća u gradu, mi ne radimo tako. Mi smo pobornici Kranjčevke, a imamo pred nosom 1971. osnovani Hrvatski olimpijski centar. Je li to naša želja? Mi imamo bolje razvijene lokalne ceste nego D42, koja je vječito gradilište. Mi smo osmislili turističke staze, puteve, biciklističke staze, odnosno to su turistički putevi, po kojima niko ne prohodi. Mi imamo jedan bike centar, kojeg ne možete prepoznati kao bike centar. Mi imamo nastupanje na turističkim sajmovima koji su sami sebi svrhe, a ne svrha po sebi. To je jedan pojam korišten još u marksizmu. Mi imamo moćnike koji smije svoje fekalije spustiti u jezero, dok drugi to ne smiju. I tu bi stao. Osobno želim biti gradonačelnik zato jer imam određene poglede, imam određena saznanja, imam određena druženja koja ovdje nisu napomenuta. Ali iskreni sam rovač u samoj bazi, na turističkoj sceni, na gospodarskoj naravno, ne? Na društvenoj, na sportskoj, pa eto i sada od 23. do 27.6.2009. će biti jedan instruktorski seminar koji će okupiti 7 zemalja, ukupno 100 učesnika i instruktorskog seminara, neki seminar za zabavni nogomet, nešto što postoji 11 godina u svijetu, tek 7 godina u Hrvatskoj. Niko o tome ne priča, mi smo grad prijatelj djece, pa možda bi trebalo pričati o tome ako nam je interes uzrast 7 do 12 godina. Vezano za našu strukturu i kako sam ja iznjedrio, koja je jedan od Interpares. Mi smo po strukturi, uglavnom stručni ljudi, školovani ljudi, imamo mladih, imamo starih, a kaže se tko u mladim danima nije agresivan, taj nema srca, tko u starim danima nije konzervativan, nema mozga. Pa mi mislimo da smo upravo s tog stajališta oni koji mogu pozvati birače da konačno izađu na izbore, da biraju svoju sudbinu, da daju svoj stav bez straha, iako strah postoji, mi to znamo, mi to možemo detektirati, ali da ne budu samo egalisti, nek budu zauzeli svoj stav. Isti me bi završio. I otvoren smo za pitanje. Vaše očekivanje da će Manchester pobijediti noćas? Naše očekivanje? Pa da ne mislimo polučiti dobar rezultat, vjerojatno se ne bi kandidirali. Uvjereni smo da smo jedna opcija u gradu
jedna normalna opcija koja nije u koaliciji s nikim, bilo javno ili tajno. Očekujemo da će birač prepoznati taj segment koji smo gurali cijelo vrijeme radeći 4 godine u gradskom vijeću i očekujemo da ćemo na ovim izborima zapravo biti jedno veliko iznenađenje, jedno veliko osvježenje za ovaj grad. Gospodine Vukuliću, nedavno smo čuli izjavu Nenada Vukadinovića da je znači izišao iz SDSS-a. Pa možete nam reći kako vi to komentirate, njegov izlazak, i kako komentirate formiranje nezavisne liste? Budući da ste u intervju za Ogulin Info smo se osvrnuli na Vukadinovića i vi ste kao vijećnik u gradskom vijeću nekoliko puta implicirani na njega. Pa ja sam toliko toga i puno navrata više rekao, jel, o Nenadu Vukadinoviću, ne bi ja previše o Nenadu Vukadinoviću, ja sam i rekao, i onda je tvrdim i dan danas Vukadinović nije čovjek iz SDSS-a, on je čovjek HDZ-u, on je to po napretku HDZ-a i napravio upravo da tu strukturu, jel, srpske nacionalne manjine, usiti u segmente, tako da bi na izborima oni polučili što slabi rezultat. Znači, on to radi uslugu HDZ-u, vrlo vjerojatno će on, HDZ će to njemu, poslije nekako vratiti kroz neke druge segmente, a neke informacije čak i postoje, ostane vrijeme za sačekati, mislim da je HDZ-u čovjek. Zadnjih dana možemo na internetskim blogovima znači pročitati razne špekulacije o pristranosti ogulinskih medija raznim političkim opcijama. Kako vi komentirate znači ogulinske medije? Dobro, ono ne znam, komentirati ogulinske medije, jer reći će ona, jel, svi vi političari željeli bi imati neki od medija za sebe. Dakle, ja sam govorio o medijima u Ogulinu da nema baš. Po meni osobno nema prave slobode iz jednog prostog razloga, zato što većinski vlasnik radi Ogulina je grad Ogulin u 75% vlasništvu. Znači, samim time kad je neko većinski vlasnik, vjerujem da on određuje i kriterije i uvjete kod svega. Smatram da također ako pogledamo novine neke, Ogulinski list, nadam se da se neće gospodin Pribanić na mene ljuti, isto jedan dio iz tog segmenta dobiva iz grada Ogulina novce. Vjerujem kad te neko donira u jednim određenim sredstvima da postoji određeni meto. Moram reći i zahvaliti Ogulin Info, ne zato što ste vi gospodine Rajak i zato što je to neko naručio da se pita. Hvala vam na nepristranosti iz jednog prostog segmenta što ste meni osobno dozvolili kroz svoje novine da kažem ono što mislim, jer do sada mi to nije bilo omogućeno. Smatrate li da će HDZ sa koalicijom HSS, HSLS i HSU osvojiti većinu u gradskom vijeću? Dakle, moje mišljenje je da HSS, HSLS i HSU neće preći izborni prag, da će se utopiti sigurno koje nudi HDZ u ovom gradu. HDZ ima određene svoje birače koji će glasati uvijek za njega. Tu su zanimljivi jedni drugi detalji poput HNS-a i PGS-a koji je na tiskovnoj konferenciji rekao da javno idu sa listom, ali podržuje gradonačelnika gospodina Matića. Tako da iz svega toga se da iščitati da je HDZ po prvi puta u ovom gradu panika. Uzima sve sa sobom što se da uzeti, sve što je lijevo i desno ili centar, samo da bi se zadržao na vlasti. To je moj osnovni učin. Evo možda jedno pitanje za gospodina Tripala, da možda on nam kaže, da li razmišljate ukoliko postignete dobre rezultate na ovim izborima, šta poslije izbora, da li neke koalicije dolaze u obzir? Pozdrav bih želio sve vas iz tiska i medija i rekao bih ovako, mi normalno da ne bi uopće išli na izbore, da ne mislimo preći izborni prag, odnosno osvojiti zavidni broj vijećnika u gradskom vijeću i normalno ući u drugi krug izbora za gradonačelnika. Šta poslije? Gospodin Bokulić i ja smo inače normalno zaposleni i tako, kandidati smo za dogradonačelnika. U ovo doba recesije, kada i ako dođemo na vlast, normalno da ćemo ukinuti nebulozne projekte koje je bivša vlast predlagala, ulagati u njih velike svote novca, a to su sve novci od svakog građana grada Ogulina. Znači, tipa Krančevke i tako. Što ćemo, evo, prvi tip štednje